Ovo što se danas događa u Fortenovi je posljedica Lex Agrokora. Dakle, jedan neodgovoran rad koji uopće nije razmišljao o svojim posljedicama je danas došao na naplatu. Samo jedna ironija. O tome hoće li preuzeti udio u Fortenovi i hoće li se to nekome dopustiti, u ovom trenutku ne odlučuje niti jedno tijelo na području Republike Hrvatske. Odlučuju Nizozemci. A to je posljedica Lex Agrokora. Najveći proizvođač hrane na području Republike Hrvatske, vlada Republike Hrvatske ne zna što se s njime događa. I to je onda potpuno ista situacija kako se događa u Riječkoj rafineriji, sa preradom nafte. Dakle, radi se o jednoj stihijskoj, neodgovornoj politici HDZ-a koja danas dolazi na naplatu. Kod HDZ-a nije više u pitanju samo krađa, kao što je bilo u slučaju onih milijardu kuna iz INA-e, gdje HDZ-ovac maznuo novac sa ininog računa koji je došao na račun firme Plenkovićevog prijatelja, nego imamo i njihovu potpunu nesposobnost koja se odražava u situacijama kao što su Fortenova, kao što je rafinerija, kao što su brojne druge stvari. To je posljedica jedne neodgovorne i loše politike gdje će cijenu plaćati svi građani. Što se tiče INE, kroz višu cijenu goriva. Što se tiče Fortenove, idemo u dućane pa vidimo koliko se pojedine živežne namirnice plaćaju u Hrvatskoj, a koliko isti ti proizvodi, pa čak i kad su proizvedeni u Hrvatskoj, u Sloveniji. Pa je normalno da nešto što se proizvodi u Hrvatskoj i Sloveniji bude jeftinije nego kod nas? Nije. A to je posljedica HDZ-ove politike i Lex Agrokora koji danas dolazi na naplatu.